Udruga djece s posebnim potrebama Angelus, koja djeluje na području općine Domaljevac-Šamac, djeluje već 2 godine. Naša ekipa posjetila je dom gdje se okupljaju, igraju, ali i liječe mališani s posebnim potrebama s područja Orašja, Domaljevca, Šamca i Gradarca. Pogledajte što smo zabilježili. Ja sam Aldijana Mešić, diplomirani defektolog logoped. I radite ovdje u udruzi djece s posebnim potrebama Angelus koliko? Pa nekih otprilike 6 mjeseci sam angažirana ovdje u udruzi, a inače radim u Odžaku, u drugoj udruzi i u školi osnovnoj, dobro, kao logoped. Da, i ovdje ste također angažirani kao logoped, je li tako? Da, da, da. Što obuhvaća posao logopeda u jednoj ovakvoj udruzi? Pa ovako, logoped se inače bavi rehabilitacijom govora u bilo kojoj životnoj dobi, a također i pomoć pri čitanju, pisanju, računanju djece sa poteškoćama u učenju ili u odrasloj životnoj dobi ukoliko se desi znači neki otprilike moždani udar ili nešto kada osoba izgubi moć govora, čitanja, pisanja, računanja, znači radi se rehabilitacija. Možete li nam sa stručnog stajališta reći koja je razlika i što je teže ili lakše u odnosu starijih i mlađih za posao? Pa ovako, što se tiče korekcije izgovora, to svakako treba da ide što ranije i sad je jako prisutna i zagovara se ta rana intervencija, znači od malih nogu, već u vrtićkoj dobi pa i prije, da se znači što ranije koriguju artikulacijske poteškoće, odnosno poteškoće u samom izgovoru nekih glasova. To sve znači veže, odnosno ako se na vrijeme koriguje i ispravi, onda poslije nemate problema ni sa čitanjem, ni sa prepoznavanjem određenih slova i tako, tako da se može reći jeli, da rana intervencija je ključ svega. A što se tiče odraslih, evo, budući da ovdje nema, trenutno se ne bavim time, ali inače logopedi se bave i takozvanim afazijama. Da. Koliko djece pohađa terapiju ovdje u udruzi i kod vas? Ovako, trenutno je to broj od nekih 8 mališana, međutim interes je sve veći i sve je znači veća potreba, ne samo iz Domaljevca nego iz okolnih mjesta, čak i iz Republike Srpske, iz Šamca koji je tu nedaleko, tako da evo, koliko se može, stigne se, za sada je ta brojka jednom samo, znači dolazi dječica, otprilike tretman traje oko pola sata, naravno to nije ni blizu dovoljnog, jer onda prepuštamo, odnosno dajemo upute jeli, za rad kod kuće i to je isto jako važno. A koje su najčešće poteškoće koje djeca imaju? Pa to su, evo, budući da su mališani ovdje, to su uglavnom artikulacijske poteškoće, odnosno znači poteškoće u samom izgovoru određenih glasova našeg jezika. Znate ono kada djeca kažu umjesto, ne znam, lopta i opta i tako, otprilike neka tepanja kod djece sa urednom inteligencijom, a također i kod djece sa poteškoćama u razvoju, znači budući da su tog uzrasta nekog predškolskog i ranog školskog, također opet imaju određenih artikulacijskih poteškoća, a evo već kad krenu u školu moraju se pratiti i sve ostalo što dolazi u školskom periodu. Je li vam teže sa školskom i malo starijom djecom ili sa mlađima? Ili da možda bolje postavim pitanje s kojima je lakše? Pa zavisi sve. Nije teško ni sa jednima, je li? Najljepše je za terapeuta kada se ima uspjeha. I evo, čovjek jeli sam od sebe uloži veliki trud, ali međutim ponekad jeli, naročito kod djece sa poteškoćama u razvoju, taj napredak je jako mali, ali nije zanemariv. I kad postignete bilo šta, evo mali, što kažu baby steps kod takve djece, onda jako ste sretni, to nas ispuni, sve nas naravno kao terapeute, tako da se ne može baš reći, evo recimo ovako malo sa stručne strane i iz iskustva, kažem da je lakše možda nešto korigirati u mlađoj predškolskoj dobi, međutim ta djeca su još uvijek razigrana i tako da je teže taj dio uspostaviti saradnju ili nešto tako, tako da je to otprilike tu i tamo, jeli. Starija djeca će vas slušati bolje, tako, ali već ste možda zakasnili za nešto, tako da je to ono,
Nije teško. Koliko traje tretman? Tretman može trajati različito. Znači, evo, budući da je manjak terapeuta, da je sve više potreba, onda jel, ide se na to neko optimalno vrijeme koje možemo ponuditi, evo, za mlađu školsku dobu i predškolsku, nekih pola sata, tolika je pažnja i naravno onda rad kući. Jer bez toga nema uspjeha i nema ništa, a za školarce preporučuje se malo duže i trebalo bi i češće da bude, ali evo, sada ne govorimo o onim praktičnim stvarima, koliko nas nema i kolika je potreba i ne možemo evo da stignemo. Biste li nam objasnili svoje instrumente, dakle koji je ovo uređaj i što s njime postižete? Ovo je Behringer logopedski set, to je neko tipično pojačalo u kojem je ugrađen softver, mislim profesora Hedževera iz Zagreba. Softver znači gdje su tamo ugrađene frekvence svih glasova našeg jezika i onda se taj aparat podesi na glas koji korigiramo kod djeteta i on se nekako izoštri tu na slušalicama. Znači u korekciji samih glasova potrebno je da dijete i čuje taj glas, odnosno to će biti glas, da ga vidi napisan, to će biti slovo, a ukoliko je potrebno, onda su tu prisutne i logopedske sonde, znači gdje se mehanički jezik ili artikulacijski organ koji je potrebno, zavisno koji glas se koriguje, znači oni se mehanički postave u ispravan položaj i dijete zadrži taj položaj i dalje ide, zapamti ga i zadrži i poslije idemo da ga spontano govori, ali to je cilj. Znači, ovako logopedija je, malo bih rekla, dosta baš terapeutska onako, ali naravno to su mala djeca i onda im se mora ta materija malo približiti, pa evo koristi se razne sličice koje mogu djeca obojiti, uz to vježbaju i finu motoriku, učimo naravno i boje usput, tako da je to znači i rehabilitacija i neki kreativni rad. Evo, što se tiče samih artikulacija. Pa evo, već radim 8 godina otprilike sam u ovoj oblasti. Pa evo, kažem, bude kriznih momenata tako kada čovjek onako padne, kad vidi neke situacije, kad čuje životne priče roditelja, naročito kod djece sa poteškoćama u razvoju, kada čuje neke priče, put koji su oni prošli da bi došli do nekog terapeuta ili da bi se nešto postiglo, to su one priče koje me onako nekako dirnu i ne znam, ljute me zato što živimo u zemlji kako živimo i što možemo malo toga da učinimo, a sve znamo šta treba i kako treba. I evo, nadam se da će biti puno ovakvih priča, puno pozitivnih primjera, jer makoliko je li situacija bila prema ovoj populaciji u Bosni, kako bi rekla, loša, ipak ima malo pomaka i nešto se dešava, ipak i priča se o tome više nego ikad, ali evo, svi treba malo da se zamislimo, razmislimo šta su nam prioriteti i šta je to u stvari pravo osobe da živi, da se uči, da se obučava, rehabilituje i tako dalje. Evo, tako da se nadam da će vaša televizija doprinijeti tome, ako ništa, promicanju prava osoba sa invaliditetom, svih prava, jel? Svakako, naša medijska kuća je uvijek na toj strani da promičemo i govorimo o njima da ljudi čuju i doznaju. I hvala i vama na razgovoru. Hvala također. Što se tiče situacije oko stručnog osoblja prisutnog u našoj Bosni i Hercegovini, moje mišljenje je ovako da ima dosta školovanih ljudi, pa eto reći ću pametnih, stručnih, međutim malo zaposlenih. Više onako angažiranih na nekim dodatnim poslovima ili nešto, jer kako se čini, još ta cjelokupna situacija u Bosni i Hercegovini oko inkluzije i evo, ostvarivanja prava osoba sa invaliditetom nije kompletna, nije zaživjelo ni u jednoj oblasti, ni u zdravstvu, ni u školstvu onako kako bi trebalo. Međutim, moje uvjerenje je da kadra ima. Kadra ima i kadar se svaki dan školuje, ali evo, svi smo svjesni toga da i odlaze, nažalost.
Kako se ti zoveš? Nataša. Nataša. Koliko imaš godina, Nataša? 5. 5, bravo. Reci mi, jel voliš dolaziti ovdje kod logopeda? Da. Voliš. A šta ste danas radili? Šta ste učili? Ja. Mhm. To ne. Sine. Radili ste i balon, jel tako, mali balon. Pije. To je pile, bravo. A reci mi, Nataša, jel gledaš crtiće? Da. Gledaš, koji ti je najdraži? Mickey Mouse. Mickey Mouse, taj je i meni, super isto, hvala ti. Aj, daj 5, super si bila, bravo. Miješ Tajs, diplomirani defektolog, sam to biti. Radite ovdje u Udruzi Angelus? Da, ovdje u Udruzi Angelus radim od septembra prošle godine. Zanimanje somatoped, što bi to točno obuhvaćalo? To je rad sa djecom sa tjelesnim oštećenjima. Rad sa djecom i odraslim sa tjelesnim oštećenjima. Koliko djece iz Udruga Angelus ide kod vas na terapiju? 15 djece. Otprilike su uzrasta koliko? Uzrasta su preškolska dob od 5 godina do 13. I nalazimo se ovdje u prostoriji gdje vi obavljate terapiju? Ovdje u prostoriji gdje se radi somatopedski tretman sa djecom. U ovoj prostoriji ima još jedna prostorija tamo gdje se radi senzorna integracija djece. A se, to ćemo, možemo snimiti kasnije, to ok. Koje su najčešće poteškoće koje djeca imaju, a tiču se vas kao somatopeda? Najčešći problem su kod djece usporen psihomotorni razvoj, cerebralna paraliza i razni neuromotorički poremećaj. Pa da nam kažete kako je raditi s djecom? Prelip. Prelip. Zato sam i dopravo ovaj poziv. Jednostavno, zaboriš na sve svoje probleme, djete te odmori, pravo, super. Tako, još njih 15, tako vi na poziv. Još 15, kad se svi skupi u igraonci, petkom bude igraonca velika, onda bude ono, malo poteškoća, ali tu ima dođe volonteri, pa pomogne ružice i tako da se sve izbalansira. A ako sam dobro informirana, igraonicu pohađaju i djeca koja nemaju poteškoće i ne pohađaju? Djeca koja imaju poteškoće i dolaze djeca, to je u biti inkluzivna igraonica. Tu dolaze djeca sa smetnjom razvoju i djeca koje nemaju smetnju razvoju. Kako izgleda kada su oni skupa? Možete li nam to malo objasniti? Nailazite li, odnosno, funkcionira li i u kojem smislu? Funkcionira u tom smislu zato što ih ja uvodim u tu inkluziju, da nikad ne zaboravaju svoju prijatelju koji ima smetnju u razvoju, da uvijek kad bude imao 18 godina, 19 godina, 20 godina, kad budu već momci i djevojke, da nikad ne zaboravaju na te svoje drugare. U tom segmentu ide inkluzivne granice. Vjerujem da je najljepše vidjeti napredak kada govorimo o terapiji. Što bi to značilo za vas? Napredak znači da sam ja dostigao svoj onaj cilj koji mi je probitno postavljen cilj kada dobijem to dijete da vidim cilj na kraju. Mada se do cilja teško doći, ali se ipak dođe. Upravo to sam htjela pitati. Da. Govorimo o fizičkim terapijama, samim tim i o fizičkim problemima. Da. Koliko napredak ide brzo i kako uopće ide? Sporo. Sporo, vjerujte da ide sporo. To je angažman. Ovdje djeca koja su u Udruzi Angelus su uključena i u cekinu. Idu dole u cekin, dolaze ovdje dva puta sedmično, ide to, ide, ali ide sporo. Ali se na kraju vidi napredak. Recite nam, jesu li sva djeca koja su rođena s takvim poteškoćama ili ima... To je biti od određenja se. To je već sve urođeno. Urođeno, nema stečenih deformiteta. Evo nas u prostoriji gdje roditelji obično popiju kavu, sačekaju svoju djecu dok su na terapiji u igraonici, u radionici i slično. Sa mnom u društvu je gospođa Mira. Gašparević. Kako ste, Mira? Dobar dan. Evo, dobro sam, jako lijepo od vas. Evo, recite nam, Miro, vaša kćerka ovdje dolazi na terapiju, je li tako? Da. Angela Gašparević ima 4 godine, od ove godine, znači, krenula je na terapije kod gospođe Aldijane, logopedice. Kakve probleme ima malena? U govoru, to je ono pod prvo, znači,
To je ono biti jedan jedini ovaj razlog koji sam krenula sa njome. Znači na dolazak prvenstveno zbog toga. Kada ste primijetili da vam Alena ima problema i da bi bila dobra nekakva stručna pomoć, kako ste pronašli baš udrugu i kako je to sve teklo? Pa prvenstveno preko kolegice Ružice, a i od ostalih mojih suradnika, kolegica, prijateljica i tako dalje. I evo krenula sam tim putem. Da, preko kolegice, pa dobro, da. Recite mi koliko često dolazite i obično ovako čekate kćerku, jel tako, popijete malo kavu, vidim ima kolača. Jest, ja. Pa jednom tjedno, znači neki pola sata i to je to. Jeste zadovoljni, vidjeli se napredak ovako kod kuće? Baš smo imali, ove godine smo imali sastanak i baš sam malo jedan dio govora sam rekla i da je dosta jedan veliki napredak sam uočila i jako mi je drago da sam krenula tim putem, a uglavnom ona je... ove godine krenula sama o sebe, počela je pričati i ja jako sam zadovoljna. Evo, logopedica je i rekla da je dosta bitan rad kod kuće, pogotovo što su djeca starija. Što to za vas znači? Rad kod kuće, pa je to jako bitan, jedna bitna strana što se toga tiče, a evo koliko mi pokušavamo, pošto smo svi u poslu i radimo, skoro cijeli dan dođem kući i sve mi je to neka brzina, ali uglavnom pokušavam, evo moje dijete Estera i Juraj i oni mi dosta pomažu, evo i ja s njome odvojim vremena, neki pola sata, sat, evo radimo recimo u pisanju, u crtanju, u gledanju televizije, znači bilo šta, igranju i tako dalje i dobro je. Evo, spomenuli ste, imate još dvoje djece, jel tako, je li ona najmlađa ili? Ona je najmlađa. A koliko vam godina imaju ostala djeca? 9 godina i 7 godina. I svi zajedno u druženju pomažete, Angeli? Pa jest, ja. I tu je naravno i tata i baka i ostale, evo. Dakle, zadovoljni ste ipak što ovakva udruga postoji ovdje i imate gdje obratiti se za pomoć koja je potrebna. Pa jesam, jako sam zadovoljna što u ovom našem području postoji ta udruga Angelus. I prošli put kad sam došla uvijek bude kolača, bude kave, bude svega, žene su tu dosta angažirane. Pa jesu, ne samo udruge i ostale djece, majke i svi ostali smo tu uvijek da pomognemo svima, evo, sve što je potrebno, da se družimo, da budemo svi zajedno skupa u svemu. Osjeti se ta atmosfera ugodna i vesela uvijek od vas? Jest, uvijek je tako i uvijek tako i treba biti i nadalje i to je to. Hvala vam. Ništa, hvala vama puno. Evo, sa mnom u društvu je gospodin Edo Tahirović, defektolog ili tako. Dobar dan i možete li nam se ukratko predstaviti? Dobar dan, ja sam defektolog, socijalni pedagog, radim na aparatu Play Attention, ovdje sam od osnutka ove udruge. Aparat Play Attention je Nasim produkt, jedan američki produkt koji kod učenika ili djece sa poteškoćama pažnje i koncentracije vraća kognitivne funkcije, odnosno postavlja trajnu koncentraciju i pažnju kod učenika. Rekli ste, evo nešto prije razgovora, da je moguće da isprobamo i ovdje pred kamerom. Da, naravno, sad ćemo, kad završimo ovaj razgovor, sjeći ćete vi tu na mjesto učenika i spojit ću vas na taj aparat, pa ćete vi isprobati, onda ćemo dobiti konkretne nalaze da vidimo. Znači, sad će uspjeh biti dobar, mislim, nemojte me osramoti tako. Pa, evo, to ovisi o vama, ali ja mislim da će biti dobar, evo, vidit ćemo. Ok, evo, prije nego što me stavite na tu vatrenu stolicu, još nekoliko pitanja. Edo, poprilično ste mlada osoba, kada ste se počeli baviti ovim poslom? Pa evo ovako, ja općenito radim već otprilike oko 7 godina vezano za defektologiju. Za Play Attention radim intenzivno godinu dana gdje sam završio tu edukaciju. Ono što sam do sada ja vidio vezano za Play Attention je da su povratne informacije jako dobre od strane roditelja i nastavnika koji rade sa učenicima koji pohađaju vježbe Play Attentiona. Tako da otprilike godinu dana sam ja na tom aparatu. Glavni cilj ovog aparata je pospješiti i zadržati trajnu koncentraciju, ako sam
dobro rekla. Da, da, odnosno razviti trajnu pažnju i koncentraciju, ali ne samo da razvija pažnju i koncentraciju, to je ono osnovno, on razvija i određene kognitivne funkcije kao što je pamćenje, memorija, mišljenje, procesuiranje, vizuelna percepcija i auditivna percepcija. A djeca to uglavnom doživljavaju preko igrice, ili? Da, ovo je u stvari aparat koji se sastoji od 5 igrica, odnosno ima ih i više, ali mi trenutno imamo 5, gdje učenici igraju pod navodnicima tu igricu. Neke se igrice igraju samo mentalno, odnosno kognitivno, prati se određeni objekt. Ništa ne dodiruju, nego ih oni mentalno pokreću. Neke igrice ima i koje se dodiruju, odnosno igraju se putem miša ili tastature, neke igrice se samo mentalno pokreću. I u biti to je osnovna karakteristika ovog play attentiona, tih 5 igrica koje mi trenutno imamo ovdje. Obišli smo i druge prostorije i vaše kolege koji obavljaju neke druge poslove. Kako djeca reagiraju kad dođu ovdje u vaš kancelariju? Da. Pa za sada ono što je neko moje iskustvo je da jako dobro reagiraju, posebno dođu jer oni misle da dolaze na neke igrice, u biti to nisu samo neke igrice, nego to su određene terapeutske stvari koje pomažu trajnoj pažnji. Tako da su, bar ovo što sam do sada imao djece, bili svi zadovoljni, sretni, veseli i oni žele igrati te igrice, jel? Jer na kraju krajeva oni su ti u stvari koji prvenstveno vide da to njima pomaže, a nakon toga naravno i roditelji. Ali i onda u biti to je jedan multidisciplinarni tim kao ja kao terapeut, roditelji i samo dijete. Tako da su do sad sva pozitivna iskustva. Evo, kod vas je najmanje instrumenata, ispade svašta se nešto događa. Pa eto, ja to nekad kažem, ovdje je samo jedan instrument, ali jako je vrijedan Tu inače play attention je aparat koji košta preko 5000 maraka i ne može se kupiti, mislim, nigdje u Bosni, najbliže da se može kupiti u Njemačkoj. Kako ste vi došli do tog aparata? Mi smo dobili putem jedne donacije. Putem donacije, ja vam sada ne mogu otkriti ime ljudi, jer sam, evo iskreno da kažem, ja nisam bio zadužen za to, ja sam ovdje samo da radim, ali gesta i humanih ljudi koji su tu poklonili nama. Hoćemo li probati? Može. Ajde da vidimo kako radi. Može. Znači, dešnjak sam je desna ruka. Ne, ako ste dešnjak, idemo na lijevu ruku staviti. To je ono nešto sa stranama mozga fora, ili? Pa ima i ta funkcija, ali ovo sad nije vezano za tu funkciju. Jesam ti jako stegnuo? Pa ne. Ono, okay. Evo, ako možeš izabrati neku igricu, ali evo, možemo krenuti i od ove igrice. Može. Hoćeš odabrati koji ćeš biti ovaj lik? Hoću ovaj drugi, veliki. Orka. Da. Orka sam. Znači, slobodno pusti ruku, sjedi lijepo, opusti se. Dobro. Tvoja zadaća je da... Mogu lako spustiti? Možeš, skroz opusti ruku, možeš se staviti kako god želiš. Tvoja misija sada, odnosno zadaća je da ti u svojoj glavi kognitivno, odnosno mentalno, spustiš, da se toliko skoncentrišeš, da spustiš tu orku skroz dolje gdje će ona pokupiti određeni novac. Što je tvoja koncentracija veća, orka će sve više i više spadati ka dolje. Nećemo do kraja, 5 minuta traje. Nećemo do kraja. Okej, hoćeš se da još malo... Nije loše, ne, ali ja bi baš ću sad pustiti da vidim šta se događa s orkom. Evo sad ono ne... Pa evo sam, ono je gore, evo. Da, orka ide gore, da? Orka ide gore. Ona gornja crvena crta je znak tvoje koncentracije. Aha. Ajde, probaj razmišljati o nečemu, skoncentrišni se na... A frustrirajuće je malo kad bježiš i znaš zašto se to događa. Kad ona ide gore i znam da je to ono zbog koncentracije. Da. E, to je baš mehanizam da ti sama sa sobom da shvatiš u biti da ti gubiš koncentraciju i da se onda skoncentriraš još više da bi ono... A jesu li djeca svjesna toga? Jesu. Oni već nakon druge, treće seanse oni kreću biti svjesni da je njihova koncentracija slabija i da orka ili neki drugi lik odlazi gore. I onda se oni trude još više i kako bi ona sišla dole, dobro još više. Da.
Evo, ajde, prekinut ćemo ovu igricu čisto da vam pokažem i sljedeću. Evo. Evo da vidimo, do sad si imala pažnju 85%, što je jako dobro. Iznad 75% se smatra jako dobri. Pokušat ćemo, evo... I to sve ide, znači, preko ovog uređaja? Da, sve preko toga. To je mjeri električni potencijal u mozgu. Znači, tu je, samo je potrebno da bude konkretno na koži. Dati. Evo ovako, ovo se igra sa tastaturom. Uh-huh. Gledaj koji su izašli kocki. Dobro. Znači, gornja i ova desna. Znači, aha, ti oponašaš sa ove četiri ovdje tipke. Da. E, sad ćemo proći i još jednu možnu igricu. Kako ste rekli, ovo mjeri električni potencijal mozga, odnosno mjeri pažnju, koncentraciju, kognitivne funkcije. Evo, možemo ovu igricu pokušati, ovo je dosta onako zanimljiva djeci. Ovo je jedan kao svemirski brod, što je koncentracija, kada je na maksimum, on se pokriče. Kada dođe crvena kometa, nju kupimo, a kada dođe ova siva kometa, pritisnemo ovdje u tipku Space i ona odlazi. Mm-hmm. Crvenu kupimo, evo, pokušaj tu. A sivu ne? Da. E sad je ova koncentracija, ja po automatizmu brod staje. Znači sad dodatan napor za koncentraciju položi da bi se brod pokrenuo. Evo da vidimo za ovo kratko vrijeme, minuta i 5 sekundi, da vidimo kolika je koncentracija bila. 92%. Super, super. Ajde vidimo ovu loptu, kratko. Da, ona je, ova igrica je za razvijanje spacijalne memorije u biti. Ona je kao klasična memory kartica, samo sa puno više koncentracije. Evo uzmi Mišu sa ruku. Dobro. I klikni jednu kartu. Moraš se skoncentrirati da bi se ta karta otvorila. I sada uzmiš još jednu kartu. E, moraš se skoncentrirati da bi se otvorila. Hoće se zatvoriti same? Da, sad će se same zatvoriti. I idemo dalje. To. E, sad idemo drugi. A sad baš neću, evo. Da, kad pričaš o nečem drugom, da, jednostavno neće. Predobro. Predobro, ja sam sad... Aha, moram, ajde. Čekaj. Moraš se skoncentrirat. Klik. Dosta igra. Dosta, da. Evo da vidimo kolika je koncentracija bila u ovoj igrici. Loša. Mislim da nije. Jer vidio sam jako brzo se penje ova crvena. 87%, pa, super. Da. Tebi definitivno ne treba play attention. Neka sam provala pala. Eto, to je u biti play attention. Super je. Da, super. Zanimljivo je sad. Verica Dujmijenovića, tako? E, tako je. Vi ste predsjednik udruge djece s posebnim potrebama Angelus. Jeste, ja sam predsjednik udruge, već 2,5 godine kako udruga djeluje i na čelu sam te udruge. Kako biste ocijenili i opisali rad udruge ovdje 2,5 godine, imate dovoljno iskustva, što biste rekli da su vam dobri koraci, potezi, da dobro ide, a što bi trebalo pospješiti?
Pa evo, dvije i pol godine kako udruga djeluje, kako je temeljena. Na početku smo krenuli sa petero djece, sa područja naše općine, općine Domaljac Šamac. I praktično iz mjeseca u mjesec udruga je rasla. Dolazili su nam nova djeca. Jedan dio smo djece i mi animirali. Imamo malo roditelja koji nisu svjesni koliko je korisno da djeca idu na terapije. Tako da je danas već udruga narasla na 27 nominalnih članova, 27 djece o kojima mi skrbimo. Svakodnevno se ovdje provode terapije. Pa mogu vam reći da smo ove dvije godine postigli dosta. Pogotovo kad uzmemo u obzir uvjete u kojima radimo. Mi smo krenuli sa jednom učionicom ovdje u ovoj školi koja nam je ustupljena negdje posljednjih poplava u svibnju prije dvije godine. Sada imate oko 7 prostorija raspoloživih, ispravite me. Praktično cijelu školu, još dvije učionice su koje koristi škola, sve ostalo prepušteno nama. Mada je to sad trenutno u fazi prelaska iz domene korištenja škole u domenu našoj, kada ćemo mi to koristiti sve. Još uvijek smo mi ovdje gosti, ali evo, zahvaljujući razumijevanju ravnatelja škole u Domaljevcu, svesrdne pomoći načelnika općine u Domaljevcu, mi smo uspjeli se organizirati i ovdje otvoriti naš dnevni centar. Dobili smo jednu vrijednu donaciju iz Republike Hrvatske gdje smo uspjeli opremiti ovaj dnevni centar sa praktično svim sadržajem koji je potreban za rad jednog dnevnog centra. Tako da mislimo da smo ove dvije i pol godine stvarno dosta napravili. E sad je pitanje ćemo moći uspjeti ovim tempom nastaviti dalje i koliko ćemo moći, ali to sve ovisi o x faktora koji se vrijeme će pokazati da li smo to u stanju, a osobno mislim da ipak jesmo. Mislim ja svakako, dakle, i roditelji, vidim ih često dolaze, pomažu i angažiraju se. Pa u svakom slučaju pomoć roditelja je neizmjerna. Da nema roditelja, puno ovoga ne bi bilo ovdje. Jel? Sami mi kao roditelji smo se organizirali kod opremanja ovog dnevnog centra. Sve što smo mi mogli uraditi, uradili smo. To nam je u konačnici omogućilo i da dođemo do finiša, ali da radimo i puno više nego što bi se inače moglo raditi, da nije bilo samo organiziranje i pomoći djeci. Neko je nešto znao uraditi, svi znamo sve i evo, stigli smo do toga da smo makar u prvu fazu dnevnog centra uspjeli riješiti. U kakvoj ste suradnji sa lokalnim vlastima? Pa šta da vam kažem, ne smijem kukat na njih jer imamo pomoć i od njih, ali očekujemo više i mislimo da ova djeca zaslužuju više. Svjedoci smo svi da i lokalne vlasti i ne samo općinske, znači i županijske, potpomažu određene projekte, držimo da treba, nismo protiv svih tih projekata, ali mislim da se rad sa ovom djecom u određenoj mjeri zapostavlja i na tom polju očekujemo da se lokalna zajednica više angažira i da da veći doprinos, jer ova djeca stvarno trebaju pomoć. Što bi vam u ovim trenucima najviše doprinijelo i poguralo rad? Evo sad kako smo uspjeli opremiti dnevni centar, rekao bi da smo najtanje, najslabija nam je karika, defektolozi. Mi imamo za sad 4 defektologa s kojima radimo, međutim nedostaju nam sredstva kojim bi platili sve te defektologe. Broj djece raste, tako da imamo potrebu za pojačanim radom defektologa, treba nam još ne znam ni samo hoćemo li uspjeti osigurati te defektologe, a pogotovo ćemo uspjeti osigurati sredstva da ih možemo platiti. Evo, defektolozi su naša sad trenutno najveća boljka. Koji je stav zdravstva županijskog u vezi toga? Ima li to, dotiče li to njih? A mi već 2,5 godine u biti kako smo utemeljeni, pokušavamo
dokazati, pokazati da udruga nije ta koja se trebala brinuti o defektolozima. Znači, to iz domene Ministarstva zdravstva. To bi trebala malo više vlada poduzeti se. Međutim, evo, mi roditelji smo odlučni da ipak to osiguramo, pa se borimo na razno razne račune. Da ovo što imamo defektologa, da ju smijemo platiti. Istina, izdvajaju se određena sredstva iz proračuna županije, iz proračuna općine. Međutim, to nije ni blizu dovoljno koliko treba. Tako da smo se mi samo organizirali, pokrenuli smo nekakve druge aktivnosti u cilju namicanja sredstava da bi osigurali dovoljno sredstava da možemo platiti sve defektologe. Mislim da pogotovo vlada Županije Posavske bi trebala prepoznati ovaj naš rad. Do sad koliko smo imali od njih pomoći, to je nedovoljno. I mislim da bi se oni trebali pokazati i preuzeti na sebe one aktivnosti koje jesu u njihovoj domeni. Ako bi neko bio zainteresiran, kako pristupiti vašoj udruzi, roditelji recimo koji nisu učlanjeni, prvi puta čuju? Pa imam jednu skupinu roditelja koji svesrdno pomažu. Imamo dio roditelja koji su malo pasivniji, očekujem i od njih da se aktivnije uključe u rad udruge. Mi smo, organizirali niz aktivnosti gdje smo uspjeli osigurati nešto sredstava kroz rad roditelja. Međutim, tu još prostora još se tu može napraviti i očekujem angažman svih roditelja, ali sami roditelji, bez obzira koliko se trudili i dali od sebe, to nikako ne može biti dovoljno, jer ovaj broj djece s kojima mi radimo je stvarno veliki i zaista su potrebna velika sredstva. A primate li nove članove u udrugu? A praktično svaki tjedan nam se neko javi. Evo, rekao sam već, 27 djece imamo, prošli smo tjedan primili jedno dijete. Došli smo do te situacije da više ne bi mogli, jer naš je kapacitet praktično prebukiran. Doduše, ovaj prostor, ovaj objekt škole ima kapacitet, može primiti još djece, ali su sredstva s kojima mi raspolažemo ograničena i bojim se da u dogledno vrijeme, ako ne uspijemo osigurati sredstva, da će morat reducirati broj djece koji ovdje provode terapije. Nažalost, dajemo sve od sebe da se to ne desi, ali ako dođemo u takvu situaciju da to budemo morali, onda nećemo imati drugog rješenja. U kojim se iznosima pero radi, ako možemo, otprilike? Trenutno, na mjesečnoj razini, mi za defektologa, znači imamo 4 defektologa, imamo 3 asistenta u nastavi, koje isto mi angažiramo, koji radi u školi u Domanjevcu. Nešto malo manje od 4000 maraka su mjesečna izdvajanja za njihovu naknadu. A moram istaći da svi defektolozi imaju maksimalnog razumijevanja prema nama i da zbiljamo uzimaju nam najminimalnija sredstva za ove novce koje oni rade. Ja ne znam da bi ko radio, tako da bi ovom prigodom i njima zahvalio. Imaju stvarno razumijevanja prema našoj situaciji. Ajde, malo gore. Evo, ovdje vidimo nešto neobično. Ovo je senzorna prostorija. To je senzorna prostorija. Tu se radi senzorna integracija djece sa posebnim potrebama. Mada je ta senzorna integracija dobra i za djecu koje nemaju smetnji razvoj i koji imaju odrasle osobe, jer vas stvarno soba opušta sa tim vizualnim i svjetlosnim, vizualnim efektima, auditivnim, baš opušta i odrasle osobe koji su izložene na poslu stresom cijeli dan, baš dođe opuštajući. Tako i izgleda. Koliko djeca provedu ovdje otprilike? Otprilike nekih 20 do 25 minuta. Čujemo i zvučne efekte? Mm-hmm. Da, to je tu zvučni efekti. Mada imaju ovaj gore veliki zvučnici, oni se mogu spojiti preko Bluetooth. Tako da mi kad pustimo muziku gore u ovoj prostoriji na računaru, da pustimo muziku i tako.
Što vole slušati najviše? Ili im ovakve stvari puštate? Najviše vole slušati one dječje pjesmice, znam. To je njihovo. Ne vidim nigdje televiziju. Gledaju li crtane ovdje? Gledaju crtane u dnevnom boravku gore, da. Što bi se poručili svim roditeljima koji, ja vjerujem da oni to rade, ne rade namjerno, nego iz neznanja, dakle, ili da se dijete zaigra ili da se smiri, ali kako reagirati? No i ne kupuju tablete i mobilne telefone. Jednostavno. No jednostavno, samo to, kao što smo mi i roditelji koji su provjeli svoje djetinjstvo kao i ja, uz slovarac, uz slikovnicu, ili tako, uz crtiće. A ne, tablet sa 5 godina ima profil na Facebooku. To je zabrinjavajuće.